umoru modernih božićnih kolača, različitih kuglica, pa onda kolača svih mogućih oblika, piramida, trokuta, sastojaka za koje neke ne znamo ni gdje bismo ih nabavili, sigurno postoje, sigurna sam kod svih vas, u bilježnicama vaših mama ili baka, oni starinski kolači koje svi vrlo rado jedemo, ali zaboravimo na njih. Jedni od takvih kolača su londoneri i danas ćemo ih napraviti. Za ovaj recept prvo ćemo napraviti prhko tijesto koje ćemo zatim staviti u lim za pečenje, premazati ga pekmezom, od gore staviti fini snijeg od bilanjaka sa šećerom i orasima, sve skupa ispeći i dobiti fantastični kolač. Bok svima, ja sam Sandra Gašparić i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo napraviti londonere. Za ovaj recept trebaju nam, kao što je i sam recept i sam kolač, onako prilično staromodan i običan, trebaju nam i najklasičnije namirnice. Jaja, brašno, oras i maslac. Samo tri jaja nam trebaju i za početak ćemo razdvojiti žumanjke i bilanjke. Zato što nam žumanjci trebaju za izradu prhkog tijesta, a bilanjci za onaj snijeg od gore. Krivo, nećemo ih prvo razdvojiti. Prvo ćemo u ovu posudu u kojoj ćemo raditi prhko tijesto pomiješati suhe sastojke. Kako nam ne bi žumanjci onako ostali na dnu. Znači, koristimo brašno. Stavit ću odmah u ovom trenutku i šećer, svu predviđenu količinu, a koje su količine u pitanju, svakako možete pogledati dolje u opisu ovog video recepta, jer ću vam ih naravno napisati. Nešto malo praška za pecivo. Sada te suhe sastojke ovako lijepo spojimo, jednostavno kako bi se sve to skupa ljepše umjesilo. E sada su nam na redu jaja, znači žumanjci i bilanjci. Pripremite si jednu posudu u kojoj ćete si staviti bilanjke. Znači, razdvojimo. Žumanjke odmah stavimo ovdje u sredinu ove posude u kojoj smo stavili sve ove suhe sastojke, znači napravite onako nekakvu u dubinu u toj suhoj smjesi u kojoj će se lijepo smjestiti žumanjci. Sada u ovu smjesu sa žumanjcima i svim ostalim sastojcima dodamo i maslac ili margarin nasickan na ovako manje komadiće, jednostavno kako bi se sve lakše umjesilo. E sada, ovo možete odmah ovako mjesiti rukama pa napraviti prhko tijesto, ali puno jednostavniji način ako ovo prije nego što krenemo s rukama raditi, stavimo lijepo u kuhinski stroj i pustimo ga da on to odrazi umjesto nas. Evo, vidite koliko je lakše raditi sa tijestom ako ga izradimo prvo ovako malo mikserom, postane skoro pa potpuno kompaktno. Tijesto ću sada svejedno malo još doraditi rukama, jednostavno kako bi mi postalo baš onako fino i glatko, znači s njim na radnu površinu i samo ga lagano premjesiti. Brašno nije potrebno dodavati jer tijesto se apsolutno ne lijepi zato što smo stavili stvarno dosta masnoće u njega. Evo ga, tijesto nam je sada spremno, ovo se mora malo rashladiti. Znači, zamotamo ga u jednu ovako prozirnu foliju. Ako nemate foliju pri ruci, možete uzeti onu jednu vrećicu za zamrzavanje. Lijepo ga ovako omotati. To radimo da nam se tijesto ne bi isušilo, da se ne bi uhvatila korica gore na njemu dok se hladi. A moramo ga rashladiti zato što ćemo puno lakše raditi sa njim kada se rashladi. Znači, na nekakvih 15-20 minuta. On ide u hladnjak, na što manju temperaturu, nemojte ga baš staviti u zamrzivač, će onda biti prehladno i previše će se stegnuti, ali na 15-20 minuta, na nekakvih 4-5 stupnjeva, bit će savršeno. Za drugi dio naše kolača moramo bjelanjke umutiti u čvrsti snijeg, znači možete ih ručno s onim ručnim mikserom umutiti, a možete i ovako. Mutimo ih tako dugo dok ne postanu onako potpuno bijeli pufasti, a onda dodajemo ostalo. Kada nam se snijeg već ovako dobrano ulupao, prekinemo miksanje i polako dodamo šećer. Znači u nekoliko navrata dodamo šećer i svaki put nastavimo miksati kako bi se taj šećer onako fino otopio, a masa postala baš onako fina i glatka. U ovom trenutku dodamo i vanilin šećer. Možete staviti i vanilin šećer sa okusom ruma ili možda jednu malu čajnu žličicu ruma. Čisto onako da bi nam okus bio puno bolji. I nastavimo miksati. I sada kada smo spojili bjelanjke i šećer, ručno dodamo i umiješamo mljevene orahe. Mogli biste ovu smjesu i mikserom, na primjer, umiksati orahe, ali primijetila sam kada se mikserom umiksaju orasi, onda ova smjesa onako malo padne prilikom pečenja. Ljepše bude i onako pufastije kada se londoneri ispeku, ako se orasi na kraju ovako ručno umiješaju.
Sljedeći korak u pripremi naših lab donera je konačno onaj završni korak u kojem ćemo sve napraviti i staviti ih na pečenje. Znači, evo nam ovog našeg prvog tijesta iz hladnjaka. Tijesto sada idemo pripremiti u lim za pečenje. Pripremit ćemo ga tako, da najjednostavnije moguće. Ne morate se mučiti sa razvaljavanjem. Znači, ne treba vam čak ni onaj valjak za tijesto, nego jedan običan ribež. I sada lijepo na taj ribež naribamo ovo ohlađeno tijesto preko lima u kojem će se to sve skupa peći. Lim za pečenje prije toga dobro namastimo maslacem ili margarinom i dobro ga također pobrašnimo kako se to sve skupa ne bi jako zalijepilo tijekom pečenja i ribamo ovako ravnomjerno preko cijele površine. Zašto ovo ribama ne razvaljavam? Iskreno ne znam. Prije dosta godina kada sam išla raditi ovo, pa imala sam nekakvih izvjesnih problema sa razvaljavanjem ovog tijesta, pa mi se to sve nešto lijepilo. Pa sam onda ja tu pošizila i onda sam ja lijepo odlučila napraviti ovo na ovakav način, jednostavniji. S obzirom da mi ovaj kolač pečemo, sve zajedno se peče u pečnici sada, sad ćete vidjeti koliko je ovo jednostavnije. Znači, ne morate se mučiti sa razvaljavanjem i misliti da li će to ostati jednako razvaljeno posvuda, jer to doista nije bitno za ovaj kolač. Znači, ovo je puno, puno jednostavniji način. Tako, sada kada smo sve naribali, jednostavno ovako prstima rasporedimo to naribano tijesto ovako preko cijele površine ovog lima u kojem će se peći. Tako. I sada ga samo natiskamo. Možete ga natiskati dlanovima ruku, možete ga ovako uz pomoć jedne žlice. Znači, bitno je da nam se ovo tijesto lijepo spoji. Sada preko ovako razvaljanog, odnosno natiskanog prhkog tijesta rasporedimo pekmez u nekoliko malih krpica kako bismo ga lakše razmazali. Pekmez koji ćete koristiti, pa ovisi o vama, nekako je za londonere najčešće da se koristi nekakav fini domaći pekmez, možda od Marelice, ali evo doista ako nemate takav pekmez pri ruci, mislim da će ovo biti sasvim ok za bilo kojom drugom vrstom pekmeza, pa čak i onim kupovnim. Znači, sami odlučite koja vrsta pekmeza će ovdje ići, znači nekakve 4-5 velikih jušnih žlica pekmeza stavimo i razmažemo ga. I završni korak u pripremi londonera, preko pekmeza stavljamo ovaj snijeg od bjelanjaka sa orasima. Znači, ovaj snijeg od bjelanjaka razmažemo isto tako ravnomjerno preko cijele površine. I dok ovo radite, sjetite se upaliti pečnicu da se zagrije na 160 stupnjeva, tako da bude odmah spremna da stavimo sve ovo skupa na pečenje. I evo ga, londoneri su spremni za pečenje. Znači, lijepo to onako zagladite i to je to. Prilično jednostavan proces, morate priznati, nema puno tu nekakvih različitih koraka. Znači, sada kada smo sve složili, pečnica, kao što sam rekla, mora biti zagrijana i ovo ćemo sada sve zajedno ovako lijepo peći 40 minuta, ali na 160. Znači, niska je temperatura, ipak radimo kolač sa snijegom od bjelanjaka, pa treba onako fino, polako da se to onako zapeče. I evo ga, nakon 40 minuta, londoneri su pečeni, ta-da! Vidjeli ste i sami koliko je ovo u stvari jednostavan recept. Kao što sam rekla na početku ovog videa, londoneri su onako starinski recept. I to sad kada se ohladi, narežemo lijepo na štangice i to je to. Oni su spremni za posluživanje. Ne izgledaju spektakularno, da se razumijemo. Znači, pored svih onih božićnih kolača kada izvadimo na pladanj, šarene kuglice, ovakve boriće, onakve oblatne, 100 različitih vrsta i onda kad stavimo te londonere, prije ćemo se uvijek onako uhvatiti za nekakvu finu šarenu ili sjajnu kuglicu, ali okus londonera je fenomenalan. Upravo ta jednostavnost u izradi ovog kolača, ja mislim da je ponukala naše bake, mame, da ga stvarno jako često rade, jer vidjeli ste da su stvarno oni osnovni sastojci koje manje više svi najčešće imamo doma. Jednostavni su za napraviti i izdašni, znači ispadne ih stvarno dosta. Napravite, ljudi dragi londonere, već ovog Božića. Pišite mi naravno dolje u komentarima kako su vam ispali i budite uz reci peci neki sljedeći put. Bok svima, vidimo se!